Kvarner se nalazi u dolini rijeke Starni. To smo rešili na drugu stranu. Prvo dolaze neka sela, a onda dolazi okrug Olovo. Odlično, a može li još nešto Olovo? Može li kad se lijevo skrene? Ima planina Zvijezda. Aha, ima još neka planina? Planina Perun ima još, veš. Ovdje ima jedno veliko, jedno brdo koje se zove Bijelo Borje. Pored njega ima selo Mir i Stupni Do. I kada trebamo da idemo na izlet, mi uvijek idemo na Bijelo Borje, gore se igramo, gore ima mnogo šume, nije još uništeno ništa. Postoje sela Budoželje, Striježevo, Borovica, Okruglica, Očevija. Ja živim u Očevi. Šta tamo ima? A ima dosta majdana i imaju dvije prodavnice i dva kafića. Što su to majdana? Pa tamo se kuje željezo i motike i krampe i lopate. I... Ja sam iz Očevi i tamo postoji dosta majdana. I u majdani su jedan čekić koji pogoni voda i oni se spominju odavno. Ima i moj djedo jedan majdan i on se zove Stjepo. On kuje, peke, lopate, krampe, motike i to je sve za obrađivanje zemlje. U jednom od tih sela imam baku. To selo se zove Čamovne, a okolo njih su brda, oko njih su brda, zubeta, ravne i ostala sela koja se nalaze u blizini. Bakom se zove Danilovačka Sanda. U blizini Vareša se nalazi naše jedno odmaralište Ponikve. Gore ima hotel i naši sportisti gore odlaze na trening. Ovdje ljudi žive čak iz 5. vijeka. To je naučni dokaz. Ovdje je pronađena jedna ploča koja je svjedočila da je čak tada Varaž bio jedno od glavnih nalazišta rude u Rimskoj imperiji, koja je tada prostirala se preko gotovo cijele Europe. Kakve rude? Ovdje se najviše kopa željezna ruda. Ima cinka, olova i barita. Na brdu Glavici. To se kopa. Ja sam nešto htio da kažem. Ovdje iznad Vareša ima jedan stari grad Bobovac u kome su prije živjeli kraljevi koji su veliki broj željezne rude slali u Dubrovnik, a oni su im to prerađivali i pravili topove i razna oružja. A sad što se radi? Šta je sad kao Bobovac? Sada je Bobovac samo ostalo od njega ruševine. A kraljevi su? A kraljevi su... Nemaj, izumrli. Već 3 puta smo pomenuli željezo. Zato se i ovaj grad zove Varaš. Moj tata radi u željezari i ja sam vidio kamen rudu, ona je okrugla. Okrugle su komadi. Poteška je. Riječ Varaš je nastala od... U stvari imaju dva načina za riječ Varaš. Prva je riječ Varaš. To je iskrica koja sjeva kada se u majdanima kuje alat i to. A druga je latinska riječ varevalium, varevalium. Ja znam, znači što znači dolina željeza. Moja mama se zove Slobodanka, a tata Mladen. Tata mi je s Bogari, a mama mi je sa brda. Sa brda mi je neki ljudi govore smiješne reči i to je meni vrlo neobično. Neke riječi su tu, moja baka kao što kaže, ugasi televizor, ona kaže uduni. Umjesto da kaže zatvori vrata, zatvori prozor, ona kaže zatvori penđer i tako. Ima neko još, ali Moja mama je iz Borovice, a tata je iz Kraljeve i Sutjeske. Tamo iz Borovice je moja baka. Ona govori
Umjesto idem kaže iđem i umjesto može kaže mere. I, ima još gore i more umjesto može. Moja mama je rodom iz Visokog, grada Visokog, a moj tata je iz Ključa. Moja nana ponekad kaže umjesto ugasila se vatra, utušila se vatra. Pa kaže umjesto malo, kaže vlišnu, a umjesto veliko vlikačku. Onda umjesto zašto si ga gurnuo, zašto si ga hurio. I ima još takvi naziva, sad ću nam mogu sjetiti. Moja mama je rodom iz jednog sela koje se zove Šetska, a moj tata je iz Vareša. Pa tamo jedna baba govori umjesto hoće to li sutra u grad, ona kaže će da trijete sutra u grad. Moja tata i mama su iz Vareša. Moja porodica govori pravilno. Moja mama je iz Vareša, a tata iz Glavoča. Moja baka kaže umjesto kontejner, kontajner. I umjesto cipele, kundure. Sad govorim pravilno. Moja mama je sa Stupnog Dola, a tata mi je sa Brda. Moja baka govori uz duvar umjesto da kaže uz zid. Moja mama je rodom sa Romanije, a tata je iz Vareša. Moja baka, koja se zove Milica, govori mere umjesto da kaže može, a ostalo govori pravilni. Samo ne mere, jel? Moja mama je sa jednog sela koje se zove Rokoč, a tata je iz Škotske. Na tom selu seljani, u mojoj porodici svi govore pravilno, ali na tom selu seljani govore mjesto izađi, proiziđi i mjesto gdje. Gdje ti je ta Škotska? U Velikoj Britaniji. Od kog ti da? Pa, moj tata je Škot. Tamo živi ovdje? Tamo živi, sad u Londonu živi. Pa čujemo neke djeci koje govore hucati se, klizati se i tarinja, kaže, leti, tak neke riječi. Moja mama je iz Visokog, a otac je iz Pajtohana. Moja baka koja živi na Brdima kaže umjesto ugasi svjetlo u Tulisi. Ja ne znam odakle je meni mama, a tata mi je iz Kraljeve Sutjeske. U mojoj porodici niko ne govori nepravilno, svi govore pravilno. Moj tata je iz Mrković grada, to je tamo kod Jajca. A moja mama je iz Vareša. Moja baka ovdje iz Vareša kaže jami mjesto uzmi. Meni su svi iz Vareša. Baka mi kaže jer umjesto jer je. Moja mama je rodom iz Okruglice, a tata sa Brda. Moja baka umjesto da kaže papir, ona kaže čage. Moj tata je s Račevca, a mama mi je iz Vareša. I oni sve govore pravilno, ali čuo sam od neke djece, pa i ja tako govorim merakuša, što znači ljepota. Mama mi je sa Pržića, a tata iz Borovice. Moja baka uvijek uredno govori, ali ponekad uvijek upotrijebi neke seljačke riječi, na primjer more umjesto može. Jera, šta ima tu zanimljivo? Moj tata je rodom iz Očevi, a majka je sa Pogara. Svi gotovo pravilno govore, ali čuo sam tamo u Očevi da neko kaže tamina, što znači nešto dobro. Tamina, što znači nešto dobro. Moj tata i moja mama su sa Budoželja. Neki ljudi govore Ščemlija umjesto Stolca, a djeca govore Pari ili Ide. Moj tata je iz Vareša i mama je iz Vareša. U mojoj porodici svi pravilno govore, ali djed nekada kaže umjesto kišobrana mrela, tamo anam, i tako. Moja majka je iz Bijake, a otac mi je sa jednog sela blizu Ponikvi.
tata, sam se zove očeve. Moja baka govori, otvori svjetlo ili upali svjetlo, to je nepravilno. Moji roditelji su rodom iz Vareša, ali svi mi pravilno govore, ali sam čuo neke djece, umjesto kažu tio, stio. To stio, tako. Moj otac je iz očevije... Kako? Sljedeći, a mene gledaš. Dobro. Moj otac je iz očevije, a majka iz Kraljeve Sutjeske. U mojoj porodici svi pravilno govore, ali nekada baka rekne umjesto smiri se, ona rekne jami, pa... Neka se zabrlja malo. A tamo je bilo jami uzeti. Šta je sašao? Pa ne, ona rekne, umjesto smiri se, ona rekne jami. Pa ne znam ja kako nije to. Malo postarija žena. Postarija. Iz našeg kraja ima jedan pisac, književnik, Nobelovac Novak Simić. On se rodio u Varešu. Pa, njegove knjige nisam čitao, možda sam čitao, ne sjećam se. Novak Simić nije Nobelovac, ali jeste pisac poznati. Iz ovog kraja Vareša. Ima još jedan pisac iz našeg kraja, to je Željko Ivanković. On je izdao mnoga djela. Zadnju knjigu koju je izdao je Zvijezdan grada, ta knjiga je posvećena Varešu. Ja imam ovu knjigu jer sam je kupila. Iz našeg kraja je jedan poznati glumac koji se zove Boro Stjepanović. Moj tetak je njemu ujak. A šta smo ti? Ne znam. Rod, valjda neki daleki rod. Ima li još neki poznati ljudi? Ima. U Varešu je rođen današnji voditelj Sarajevskog dnevnika Ivica Puljić. On je meni rođak, njegov tata, moj tata i on su... Da, mislim, daleki rođac od dvije sestre braće. Ima riječi, svakakvi lijepi riječi. Na mene se najljepše riječi odnose, a to je da sam ovako snažan, krupan, jel, kako bi se još za mene moglo reći da sam... Debeo. Debeo ti je tetak. Dobro, debeo. Onda ima jedna riječ koja spada u tu kategoriju takvih ljudi, a ona je riječ... Ako dežmekast, to mnogo mi se sviđa ta riječ. Jel ti znaš od čega je nastala ta riječ? Ja mislim da je ta riječ nastala od riječi dežma i... I kasta, jel? Kasta. Dobar, si tako dalje. Ja mislim da je riječ... Kako? Dežmekast. Dežmekast nastala od riječi mekast i dež. Dalje. Ja mislim da je riječ dežmekast nastala od jednog čovjeka koji je bio debel, a stomak mu je bio mekan, a taj se čovjek zvao Dež i onda stomak mu je bio mekast i onda dežmekast, dežmekast. Ja mislim da je riječ dežmekast nastala po tome što kad je neko mršav, tvrd mu je stomak, a ovako mu je bio mekast, pa onda je bio trbonja i isto mislim da se zvao Dež i tako nastala riječ dežmekast. Ne znam. Ja mislim da je riječ dežmekast nastala od riječi kad je bio neki čovjek krupan i deblji, pa su ga nazvali dežmekast. Ja tako mislim. Možda je i djevojčica neka bila dežmekast? Pa ja mislim da je riječ dežmekast nastala od neke latinske, na primjer, riječi dezmekast, što znači krupan, debel. Kako bi se to na škotskom rekao? Ne znam. Ja mislim da je neki čovjek nije bio baš mnogo debel, ali je bio debel. I zbog toga on je bio debeljkast i i tako neki su u nepravilnom govoru rekli dežmekast umjesto debeljkast i tako nas. Ja mislim da je riječ dežmekast nastala od neke strane riječi koja u prijevodu znači debeli čovjek. Ja mislim da je riječ dežmekast nastalo kako se jedan čovjek zvao Dežmo i drugi Ženkast i kada su oba dvojice govorili zajedno riječ ispalo dežmekast.
Ja mislim da je riječ dežmekas nastala uz riječi dežmek, što bi značilo debel čovjek. Jel se u Varešu kod vas kaže dežmek debel čovjek? Ne kaže. Ja mislim da je bio jedan čovjek koji se zvao Dežo i bio je mekasti dežmekas. Odakle je bio? Gdje je živio u Varešu? Ne znam. Ne znam. Ne znam. Ne znam. Pa mislim jednog čovjeka, cesao ga debeljka, ga zvali neki čovjek pogriješio, rekao dežmekast umjesto Ja mislim da rije dežmekast nastalo od dež i mekast. Kad se to sastavi onda, pa to znači da je neki čovjek bio debel, pa ga tako zvali. Škaduško, ja mislim da je riječ dežmekas nastala od neke riječi dežnja i neka sprava ili neki čovjek bio nekako ko dobar u duši, mekast i sada tako dežnja i sastavilo se dežnja sa mekast, dežmekas tako nastala. Ja mislim da je neki čovjek bio dežurni bio, pa kako je bio debela, bio mekanog srca, pa su mu svi govorili mekasti i tako sastavio neko dežurni i mekast dežmi. Ja mislim da je neki čovjek imao neku težnju u sebi, kao neku... Dež, a to znači kiša. Sjećate se, u makedonskom kaže se došt, doždovi. E, dakle, to je kiša koja padne na zemlju, pa zemlja postane mekana. Pa onaj ko je nabubrio, on je dežmekast. Sve ste vi to pogodili opisno, a niste znali ovu našu staru riječ koja kaže dež, to je kiša. Padne na zemlju, nabubri zemlja, sve procvjeta. Dakle, ti dežmekasti ljudi su ljudi koji su procvjetali. To je zadovoljstvo biti tako malo, što bi ti rekao, bucmast, jel? Evo, to su najbolji vareški džaci. Meni će biti za 10 godina najvažnija moja žena. Moja žena, rodice, sestra, drugovi, rodice Tanja, Jana, drugovi Srđan, Dejan, Leper, Damir, ne znam još kako će mi biti ženi ime, ali vidit ću. Imaš mi planu? Pa nemam sada. Ja, ženi se tako što pitaš curu. Kad je nađeš, ošneš, ne moraš, ako neće, tražiš drugu, a ako hoće, onda lijepo sakupite pare za svadbu, onda i tako. A treba, žena može biti kakva god bilo, samo da je čista i da ne laže, da je iskrena i tako. Da nije prljava. Daj ovdje smrtinje. Pa najvažnije je da ona bude lijepa i da ona tebe voli i da ti nju voliš. A nije važno da li je bogata ili siromašna ili osrednji. Ko što Ale rekao, ošneš, ne moraš. Dok tražiš drugu, pa to tako dok ne nađeš. Ako ona kaže, ošneš, ne moraš, šta je ona? Ako mu se sviđa, ali neću, ako mu se ne sviđa, neću.
Da, nije prodavac. Pa nije važno, jel djevojka lijepa, da, jel bogata već. Neka ona lijepa i pametna i čista. Kako treba da izgleda lijepa djevojka? Kako da nije u glavi riječima? Pa da pametno priča, da... Da ima finu facu. Plava kosa, plave oči, malo manja od mene, ne treba previše visoka. Da mora stolcu. Kad narastu, onda ću vidjeti. Našao bih lijepu, zgodnu, da dobro kuha. Vola bi da on bude srednje visine. Da je dobar u duši i da je iskren, da ima rok. Čika Duško, ja kad bi odlučila da se udam, to bi bilo negdje 23. godini. Za mene nije važno da li je bogat ili siromašan, važno je da je lijep i da ima dobru dušu. Srednje visine, crn, plave oči, a kad bi se biralo da li je siromašan ili bogat, uzela bih bogatog i voljela bih da ima roditelje. Šta radi? Vola bi da bude kad odraste doktor i... Vola bi da je odavde iz Vareša. Lijepo se pričala. Da vidim, ali se mi? Pa, meni ne mora biti bogat, a ne smije biti ni siromašan. Treba da bude mi veliki prijatelj, da se ne svađamo, da je romantičan, da je duhovit, može biti lijep. Može. Malo niži, crnokost, crnok, jedno 3 mjeseca mlađi od mene. Crnoput? Da ga moraš udar. Pa, na primjer, iz Švicarske, iz Velike Britanije. Iz Amerike. Da ne bude pijanica, da me ne laže i tako. Da ima roditelje. Svekru. Da imam svekru. Dobro, daj se. Ti se govoriš, polako govoriš. Nemoj početi glasno kao da će ti govoriš. Trebalo bi da ima plave oči, crnu kosu, da radi kao neki poznati hirurg, da ne puši mnogo, da ne pije. I tako. Da ne vara, da bude porodičan tip, da voljela bi da ima roditelje i da bude izvršen. Ja nemam simpatije, ali ću je tek u 7. ili u 8. razredu na vatru. Imala sam u 2. razredu jednu simpatiju i otišla je u Kanadu. Imala sam u 3. i ona je otišla u Švedsku. I sad ako nađem još jednu i ako ona otiđe, bit će previše. Imala sam simpatiju, ali više je nije. Pa bila je ovo. Svjetlana. Ova. Šta je bilo izgleda? Ništa. Nije htjela da pozdravlja. Porodiša. Zašto se zarazila? Pa, ja prođem pored nje, ona neće ništa da kaže. Zbog frizure. Kako stidi se. Pa je, rekao sam. Prvo se stidim. Ja sam imao simpatiju, sad viš ne, mislim, sad viš ne. Pa, kao men glup. Samo se stidim kad ima. Nešto je. Iz Pajto Hana ima dugu kosu. Pa ja imam simpatiju i ona živi u očevi. Mi nekad pričamo o ljubavi ovako i nekad bezobrazno nešto pričamo, ali ništa samo mene svidi, ni ja nje to.
A pa nako nešta ljubavno, kak se ljube i to. Neke filmove što gledamo i to. Neke ljubavne i to. Pričamo pa njoj drago, a ona se ne stidi ništa. Ni ja, nije ni ona mene. Pa ja imam simpatiju, ovdje živi u Vareš Majdan. Pa ona je lijepa, nije onako ko ovu što sam jednu prija imao. Nešto je bolja i iskrenija. Ja trenutno nemam simpatije, ali meni se sviđa jedna mala iz šestoga. Tata Milana i to Palić. Ja više ne. Moj drug i ja je stalno ganjamo na velikom odmoru, šalimo se sa njom, ali ne smijemo da joj pričamo. Se smijemo, ali stid nas je. Isto nam je simpatija tu. Ja simpatije nema. Još mi se niko ne sviđa. Imala sam prije jednu simpatiju, ali sada mi je taj prije što mi je bio simpatija, on mi je sada ružan. Pa zato je nek to bude tajna. Ja sada upravo nemam simpatije, ali prije sam je imala. On je otišao u Njemačku i sad mi se više ne sviđa, nije nešto. Ne sviđa mi se više. Ne sviđa mi se više. Ko je to bio? Bilo je jedno 7-8 dana teško poslije. Pa bilo je tužno kad smo se rastali. Imala sam simpatiju i to je bio Goran, pa smo se posvađali neki dan. Ko je Goran? Pa eto tako, naljutio se, nisam htjela reći zdravo, ali govorila sam, pa, ali malo sam stidna. Možda li ste šta popravili? Ulje. Ne znam. Možda naša emisija pomogne da se malo popravi situacija? Ajde sam pomirte. Imam nade. Ajde pomirte. Ne znam. Nema. On se odselio i ne ide više u našu školu. On je odavde visoke, ima plavu kosu i plave oči. Ja se plodim. Ja nemam simpatije. Imala sam jednu u trećem razredu. Zove se Zoran. Zove se Zoran. Kako se prozivio? Zašto se raspadio? Zato što sam ja otišao u drugu školu, a on je gore ostao. Mi hoćemo da pozdravimo svoju simpatiju. Dobra, Adriana. Dobra, Adriana. Ja se tako dobro from our feet.